dolazi gost dana! Gost dana! Ruska agresija na Ukrajinu nastavlja se nesmiljenom žestinom. Pritisnut nepovoljnim stanjem na bojišnici, predsjednik Zelenski smijenio je vrhovnog vojnog zapovjednika Zalužnog i na njegovo mjesto postavio Oleksandra Sirskog. Zapadni saveznici bili su vrlo nezadovoljni ovom odlukom koja dolazi u vrijeme kad Evropska unija i Sjedinjene Američke Države vode bitku sa administracijom za nastavak značajne vojne pomoći, bez koje, sada je očito, Ukrajina nema šanse za kvalitetan nastavak otpora. Sirski je neki dan morao dati nalog za povlačenje iz Avdivke, što ima više utjecaj na moral ukrajinskih vojnika i stanovništva od samog taktičkog značenja u ovom trenutku. Vanjsko-politička situacija vezana uz Ukrajinu je sve napetija. Pojedine članice Europske unije, poput Poljske, jasno pokazuju da sukob ima ozbiljne posljedice na njihovu unutarnju političku scenu. Mnoge zemlje, poput Njemačke, doživljavaju rast ekstremne desnice, potaknute ekonomskim i migracijskim problemima, dijelom uzrok ratom Ukrajine i Rusije. Dobra stvar je da su EU zemlje došle do zaključka da nisu tako beznadno vezane uz ruske energente. S druge strane, Rusija je zaključila da može svoje poslovanje preseliti na istok, gdje je Indija postala jednim od najvećih uvoznika njihove sirove nafte koju koristi za svoje potrebe, a prerađenu izvozi. Također, Rusija ima mnogo pobornika u novom bloku BRICS, koji potiho odrađuju pojedine diplomatske akcije u njihovu korist. Kina je ostavljena da odvlači pažnju SAD-a svojom osvajačkom politikom usmjerenom prema Tajvanu. Latentnu prijetnju predstavlja i mogući izbor Trumpa na mjesto predsjednika SAD-a. Rusija vrlo umješno razvlači pažnju svjetskih sila kroz pomoć Hezbolahu, Hutima i mnogobrojnim autokratskim režimima u Africi. U Rusiji Putin se priprema za izbore, eliminirao je najvažniji simbol otpora Aleksija Navalnog i kreće se prema uvjerljivoj samovladi građanoj uz pomoć tajnih službi. Evo, sve ove sastavnice danas ćemo prokomentirati sa našim gostom dana, gospodinom Božem Kovačevićem, bivšim veleposlanikom Republike Hrvatske u Moskvi i bivšim ministrom zaštite okoliša i prostornog uređenja u vladi Ivice Račana. Danas je gospodin Kovačević predavač na Sveučilištu za treću životnu dobu i na Sveučilištu Libertas i suradnik portala Ideje. Gost dana! Zvoniti telefon! Alo, zvoniti telefon! Zvoni telefon! Javi se! Dobar dan, Radio Nacional. Dobrodošli, gospodine Kovačević. Dobar dan, još bolje vas našli. Evo, u subotu, ovu nadolazeću, 24. obilježavaju se 2 godine od početka ruske agresije na Ukrajinu, pa odmah na početku jeste li očekivali da će taj rat tako dugo trajati i je li sada Ukrajina zapravo došla do točke kada počinje shvaćati da ne može vratiti okupirane teritorije? Dakle, ja sam pretpostavio da će rat dugo trajati, odnosno da neće uspjeti zamišljeni blitzkrieg. A koliko će točno trajati, nisam znao tad, kao što ne znam ni sad. Da li je u potpunosti sazrela svijest o tome da Ukrajina ne može vratiti sve svoje teritorije? Čini se da je upravo ta ideja nešto čime su zaokupljeni političari na zapadu i u što će pokušati uvjeriti predsjednika Zelenskog ili nekog drugog ko će eventualno biti njegov nasljednik. Međunarodno pravo kaže da Ukrajina je država u čijem sastavu su svih ovih 5 pokrajina koje je ruska vlast okupirala i ako bi se pridržavali međunarodnog prava, onda bi se inzistiralo na ostvarivanju onog na čemu inzistira predsjednik Zelenski, a to je oslobađanje svih dijelova Ukrajine. Ali nedvojbeno je da je do sad već
javno mnijenje na zapadu, što je zemlja udaljenija od granice sa Rusijom, to je takvo raspoloženje veće u tim zemljama. Dakle, javno mnijenje na zapadu je zasićeno. Umorilo se malo, umorilo se da, tim ratom. Točno, i ne vide koji vlastiti interesi tih država se mogu ostvariti tim ratom. To je jedno. Drugo, Europska unija je poduzimala stanovite diplomatske korake u vezi sa Ukrajinom, ali unatoč tome što je na diplomatskom planu ostvarila neka postignuća, nakon što je Amerika rekla da to ne treba biti tako kako je dogovoreno, nego onako kako Amerika hoće, Europska unija je naprosto ustuknula. I na koncu, ovo je rat u kojem je Ukrajina nedvojbeno najveća žrtva, u kojem Rusija nije uspjela ostvariti svoj cilj, svrgavanje ukrajinskog režima i sprječavanje širenja NATO saveza, jer se broj članica NATO saveza povećao za dvije zemlje, i to je rat u kojem je Europa kolateralna žrtva. Jedini pobjednik ovog rata već sad su Sjedinjene Američke Države. Amerika od ovog rata ima korist, a Europa ima štetu. I to je isto jedan od problema koji otežava konzistentnu politiku prema Ukrajini. Vratit ćemo se još malo Europskoj uniji i ovoga, svim tim refleksijama ukrajinskog rata na Europsku uniju, na zemlje članice, no na sigurnosnoj konferenciji u Minhenu su dominirale evo dvije teme. Jedna je bila povlačenje ukrajinske vojske iz Avdivke i naravno druga je smrt Navalnoga. Što po vama ta dva događaja znače za poziciju Vladimira Putina i za daljnji tijek rata u Ukrajini? Pa oslobađanje tih nekoliko desetaka kvadratnih kilometara, oslobađanje sa pozicije Ruske, nije, Bog zna kako veliko postignuće, ali je to rezultat koji je Putinu bio potreban u vrijeme predizborne kampanje. On se želi pohvaliti nekim uspjehom. Meni se čini da je cijena koja je plaćena za taj uspjeh, osobito u gubitku ljudskih života, prevelika, ali o tom aspektu se u Rusiji neće govoriti za vrijeme izborne kampanje. Što se tiče smrti Alekseja Navalnova, dakle, apsolutno je nedvojbeno da je za tu smrt odgovorna ruska vlast, jer on je u zatvor dospio kao politički zatvorenik. Ruska vlast je odgovorna za život svih zatvorenika, pa i Navalnova. Činjenica da ruska vlast izbjegava dati konačnu verziju o smrti, onemogućuje pristup najbližih rođaka tijelu Navalnova, ukazuje na namjeru da se tu nešto zataška i skrije. Možda čak da se i tijelo sahrani ili kremira na nepoznatom mjestu. Ne mogu tvrditi da će se to dogoditi, ali sve to izgleda da bi moglo tako i biti. Verzija udovice Navalnova, njegovih političkih suradnika i općenito opozicijskih pojedinaca i skupina u Rusiji je unisona. Putin je ubio Navalnova i ta verzija je najvjerojatnija, premda za sad ne možemo dokazati. A zanimljivo je što ljudi bliski Putinu govore o toj smrti. Recimo Sergej Mironov, predsjednik stranke Pravedna Rusija, je rekao da oni iz inozemstva koji nisu uspjeli otrovati Navalnog 2020. sad su ga uspjeli ubiti i to će biti štetno za Rusku federaciju i Ruska federacija mora uložiti znatne napore da
da se obrani od zloupotrebe te smrti koja će se dogoditi na zapadu. Dakle, ma da, on je to preokrenuo, zaspinao. Točno. Već sam takav pristup pojačava uvjerljivost ove interpretacije koja govori o tome da je zapravo režim naručio tu smrt. Ako da, su točne informacije da je nekoliko dana prije smrti došla inspekcija FSB-a u taj zatvor i da su zbog potrebe inspekcije isključene kamere upravo u onom dvorištu u kojem je Navalni redovito šetao, pa se ne može potvrditi verzija da je on šetao u tom dvorištu baš onda kad mu je pozlilo i nakon čega je umro. I ta verzija ide na štetu ruskih vlasti, a neki analitičari su na stranici predsjednika Ruske federacije pronašli odluku o unapređenju i oblikovanju za zamjenika šefa zatvora službe za izdržavanje kazne i smatra se da je to nagrada za, pod navodnicima, dobro obavljen posao. Da. Spomenuli smo ovoga ljudske žrtve, odnosno vi ste spomenuli ljudske žrtve na ruskoj strani, o kojima se puno tamo naravno niti ne govori, no evo, u mnogim zemljama zapravo se organiziraju protuputinovske demonstracije. Europska unija najavljuje novi paket sankcija za Rusiju, no čini se da one nisu previše pogodile rusku ekonomiju. To je ono o čemu bih htjela da kažete par riječi, pa onda shodno tome, imali onda uopće šanse da se Putinov režim uruši, na primjer, iznutra? Sankcije do sad nisu dale očekivane rezultate. Očekivalo se da će 2022. godine pad ruske ekonomije iznositi 20 do 25% BDP-a, ali to je u potpunosti izostalo, a 2003. godine prema podacima MMF-a, ruska ekonomija bilježi rast od 3,5%. Prema tome, očekivana ekonomska katastrofa kao posljedica sankcija nije se dogodilo i to sasvim sigurno neće biti uzrok pada Putinova režima. Uspjeh u ruske ekonomije je nedvojbeno pridonio rast vojne proizvodnje, a negativni rezultati su izbjegnuti zbog tog što je Rusija u rekordnom vremenu uspjela naći alternativna tržišta za svoje energente. I k tome oligarsi, čija imovina na zapadu se plijeni, više nemaju interes transferirati svoje bogatstvo na zapad i dio tog bogatstva je investiran u Rusiji. K tome je Putin proveo i neke promjene u kaznenom zakonu, tako da neka kaznena djela vezana uz gospodarski kriminal više se ne spominju u tom zakonu i time je motivirao oligarhe da budu aktivni na ruskom tržištu. Otvorio im je prostora malo više. Kad ste postavili pitanje o kolapsu režima, činilo se da je režim ozbiljno uzdrman u vrijeme pobune Prigožina i moglo se doista dogoditi da režim padne, jer jedina organizirana formacija koja je branila Moskvu i Kremlj, to je bila Nacionalna garda, koja je na čelu Putinov osobni tjelesni čuvar dugo godina. Dakle, regularna vojska i bezbrojne druge oružane formacije koje djeluju u okviru različitih ministarstava nisu ni pokušali zaustaviti Prigožina. Tad se vidjelo koliko je ta vlast krhka ukoliko unutar nje dođe do pobune. To je prevladano, vlast je stabilizirana i sad se vlast posvećuje jačanju represije protiv opozicije i u tom je vrlo uspješna. Da. Ankete pokazuju da 80% ispitanika u različitim anketama podržava Putina.
E sad, ajmo se malo vratiti na Evropsku uniju. Tu su se stvari isto dosta zakomplicirale kada je u pitanju podrška Ukrajini. Naime, diljem Evropske unije se odvijaju prosvjedi poljoprivrednika, a mnogi kao uzrok svojih problema vide uvoz ukrajinskog žita i ostalih poljoprivrednih proizvoda. E sad, koliko na te prosvjede utiču proruske radikalno desne stranke, recimo poput AfD-a u Njemačkoj ili na primjer u Francuskoj Marie Le Pen? Pa nedvojbeno je da će ruska propagandna mašina nastojati iskoristiti svaku mogućnost za promicanje ruskih državnih ciljeva. Ja ne vjerujem da su Rusi mogli inicirati te nemire, ali oni će se pokušati okoristiti time. E sad, opravdano je postaviti pitanje gdje je solidarnost, gdje je povjerenje građana u politiku vlastitih vlada ako se građani tako masovno bune. To znači da politička opravdanja za podršku Ukrajini nisu uvjerila građane da je to dobra politika, da je dobra politika koju njihove vlade vode. I ja mislim da je to ozbiljan problem za Europsku uniju. Općenito legitimitet političara na europskoj razini je prilično tanak, a budući da ovi prosvjednici zapravo od nacionalnih vlada očekuju zaštitu u odnosu na mjere koje provodi Brisel, to će doprinijeti daljem slabljenju legitimiteta institucija Europske unije u očima europskih građana. A kad govorimo o Europskoj uniji, ona je kao očekivani subjekt međunarodnih odnosa u potpunosti izgubila kredibilitet baš u odnosu prema ratu u Ukrajini. Mm-hmm. Izgubila homogenost, tako je, da. U recentnoj prošlosti Europska unija je dva puta bila u prilici da utječe na zbivanja u Ukrajini. Prvi put 2014. kad su trojica ministara vanjskih poslova zemalja članica Europske unije bili svjedoci sporazuma između tadašnjeg ukrajinskog predsjednika Janukovića i opozicijskog lidera Klička. Sporazum je predviđao prijevremene izbore i mirnu predaju vlasti. Ali Sjedinjene Države se nisu s tim složile, a Europska unija nije poduzela ništa da bi se taj sporazum proveo u djelo. I znamo da je nakon toga uslijedio državni udar. I 2015. godine kancelarka Merkel, predsjednik Hollande i premijer Cameron su pregovarali sa Putinom na molbu tadašnjeg ukrajinskog predsjednika Porošenka i postigli su sporazum iz Minska 2. Taj sporazum je postao i rezolucija Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija broj 2202. Ali ukrajinsko rukovodstvo je odbilo provesti taj sporazum i začudo dobilo je podršku i onih koji su inicirali potpisivanje tog sporazuma. E, takva politika Europske unije ne može pobuditi povjerenje ni svojih građana, niti partnera s kojima Europska unija pregovara. A znamo da upravo neispunjavanje tog sporazuma iz Minska 2 Putin koristi kao jedno od opravdanja za svoju agresiju na Ukrajinu. I Europa u tom pogledu nema čistu savjest. Problem za Ukrajinu je, naravno, to znamo, nedostatak streljiva, nedostatak oružja, nedostatak ljudstva. Europska unija jest odobrila 50 milijardi eura pomoći, ali i ne proizvodi ovdje dovoljno oružja, a s druge strane američki kongres, odnosno republikanci, evo, još uvijek blokiraju tu daljnju pomoć Ukrajini, pa me zanima, može li Ukrajina uopće nastaviti taj obrambeni rat bez američke pomoći?
Može Ukrajina nastaviti obrambeni rat, ali ako bi pomoć trajno izostala, onda bi nestala svaka nada za moguće oslobađanje okupiranih područja. Na koncu će i Ukrajina sama početi proizvoditi neka od sredstava potrebnih za rat. Obraniti ono što trenutno kontrolira ukrajinska vlast je moguće, ali osloboditi cijelu Ukrajinu, to sama Ukrajina ne može napraviti. Danas je sasvim jasno da ratom u Ukrajini Zapad pokušava postići strateški poraz Rusije. Nije na prvom mjestu interes Ukrajine kao međunarodno priznate države i Ukrajinaca kao građana te države, nego interes Zapada da Rusiji pokaže da ne može očekivati onu poziciju u sustavu međunarodnih odnosa koju je imao Sovjetski savez. A ruska službena ideologija je sljedeća. Priznaju se posljedice samo rata, a ne i drugih događaja u međunarodnim odnosima. Hladni rat nije završio izravnom vojnom konfrontacijom, pa prema tome, kažu sadašnji ruski lideri, Sovjetski savez nije izgubio rat. I Rusija kao pravna slijednica Sovjetskog saveza ponaša se kao da nije hladni rat završio pobjedom Zapada i stoga postavlja ultimativni zahtjev da se sigurnosna arhitektura u Europi vrati na stanje iz 97. godine, prije nego su istočnoevropske zemlje ušle u NATO. I stoga nanijeti strateški poraz Rusiji znači primorati je da odustane od takvih ambicija, a ruska vlast upravo inzistira na tom svom navodnom pravu, na nepriznavanju posljedica političkih promjena nastalih poslije 1991. godine i, što je pomalo i tragikomično, Putin inzistira na pravu Rusije da bude imperij, da Rusija obnovi svoju vlast u najširim mogućim granicama koje ikad u da, povijesti Rusija imala. Da, uopće su postojale, da on isto otišao od stoljeća sedmoga. I... A to je u vrijeme Staljinovo. Da, i vezano uz Ameriku, možda ne možemo to pitanje propustiti, ako Trump pobjedi na izborima, što će to značiti za Ukrajince? To će značiti za njih da moraju sa strepnjom očekivati što će Trump dogovoriti sa Putinom. Trump pristupa međunarodnim odnosima na jedan pojednostavljen način. Prvo, on kaže ja sam predsjednik Amerike, meni je stalo da Amerika opet bude velika. Na koji način će se to dokazivati? Tako da se preispitaju sva dosadašnja savezništva, uključujući i NATO savez. To znači ne samo ono na čemu je predsjednik Trump opravdano inzistirao, da sve članice moraju izdvajati za obranu najmanje 2% GDP-a, nego to znači i sljedeće. Njega ne zanima konsenzus kao način odlučivanja u NATO savezu. Amerika donosi odluke, saveznice ih trebaju ispunjavati. Političke pregovore Trump je spreman voditi sa Putinom i od svojih europskih saveznika će očekivati da bespogovorno provedu ono što on dogovori sa Putinom. I u tom pogledu je njegov pristup usporediv sa Putinovim. Važno je ono što dogovore predstavnici velikih država, a male države i mali narodi tome se moraju pokoriti.
Nažalost, tako to kroz povijest jest i evo kako stvari stoje, gledat ćemo nešto slično i u budućnosti. Ali dobro, vidjet ćemo još kako će se ta američka priča razviti, ima još vremena. Do tada, gospodine Kovačeviću, imala sam još hrpu pitanja za vas, ali morat ćemo to ostaviti za neku drugu prigodu. Nažalost ili na sreću, biti će ih, jer vrlo je dinamična ova globalna svjetska situacija i stalno se događaju neke stvari za koje zapravo smo mislili da se možda ipak nikad više neće dogoditi. Hvala vam puno na vašim ekspertizama današnjim. Čujemo se neki drugi put. Do slušanja. Doviđenja. Gost dana Radio Nacionala bio je gospodin Božo Kovačević, nama u ovom slučaju danas najvažnije kao bivši veleposlanik Republike Hrvatske u Moskvi, ali bio je i bivši ministar zaštite okoliša i prostornog uređenja u vladi Ivice Račana, predaje na Sveučilištu za treću životnu dob i na Sveučilištu Libertas i suradnike portala Ideje. A na ovoga gosta dana za vas danas je pripremio i uredio kolega Branko Kuzele. Otišao, gost dana! Osu, nema ga više! Osu, čovjek doma!